mi je teže jer sam starija, ali da. Vidim se da sam je onoliko doživjela poslije svega toga. Ove ruže sam spustila umore zbog onog troje djece, ko su morali i djevojčica. Kad se sjetim toga, kako je bila sretna da sam ih kucala iz zahvaljujući meni. Ne znam zašto, nisam bila nešto posebno. Obavljala posao koji sam cijelu godinu neću cati. Kupila sam. A kraj dala nešto ko neko na predvaseće, nije što je bilo. U svakom slučaju, što god vas tragedija. Evo sad sam baš vidjela kroz parakom izmora.